putokazi slave 30. rođendan. I pozivaju vas u subotu 13. rujna u HNK Ivana Plemenitog Zajca u 21 sat. Za vas su pripremili vremensku kapsulu broj 30, glazbenu retrospektivu kojom će vas provesti kroz 30 godina uspješnog stvaranja, a predstavit će i pjesme s novog albuma Porculan. Pridružite se i vi slavlju stvaralaštva, zajedništva i prijateljstva, jer 30. je samo jednom. Na tvoj glas sjela tišina. Karte možete nabaviti na blagajni kazališta.